Dragi moji, pripremu ovog ukusnog jela počinjemo mariniranjem mesa. Za ovu količinu mesa od svakog začina koristim kaškicu i po, a od bibera pola kaškice. Među začinima su so, biber, crvena mljevena paprika i vegeta natur. Meso možete i nekoliko sati pa čak i dan prije marinirati i držati u frižderu do daljne upotrebe. Na kraju dodam još dvije kaške ulja kako bi se začini bolje raspodijelili. Ako želite da vam meso dobije lijepu aromu, potrebno je da ga marinirate barem 2 sata prije pečenja, a zatim zagrijte rernu na 240 stepeni gornji donji grijač. U međuvremenu pripremite krompir, bijeli luk i tijesto. Krompir ogulite, operite i izražite na kocke. Ne znam kako vi inače režete krompir, ali ovo je jedna od najčešćih tehnika naših domaćica. Bijeli luk također izražite na kockice, a zatim pripremite tijesto. U jednoj posudi najprije pomiješajte jaja, so i vodu. Zatim postepeno i stalno miješajući dodajte i brašno. Smjesa za kljukušu je minimalno gušća od one za palačinke. Za ovu količinu tijesta vam je potrebna tepsija sljedeće veličine. U tepsiju stavite 4 kaške ulja pa je zatim u rerni dobro zagrijte. Zagrijana rerna i vrelo ulje su jako bitni kako vam se kljukuša kasnije ne bi zalijepila za dno. Kod mene je ulje već nakon 5 minuta prilično vrelo. Potom bijeli luk i krompir dodajte u vrelu tepsiju i pustite ih jedno 10 minuta da se prže i na ovaj način razviju miris. Ovo je jedan način pripreme, znači da bijeli luk i krompir prvo popržite. A kasnije ću vam pokazati kako to većina domaćica radi. Aroma koja se razvija prilikom prženja krompira i bijelog luka je nešto što kljukuši daje baš poseban ukus. Preporučujem vam da ove sastojke nakon nekoliko minuta kašikom promiješate kako vam se ne bi zalijepili za dno. Kocke krompira i bijelog luka prelijte smjesom od brašna i vode i po njoj poredajte komade mesa. Za preljev pomiješajte slatko i kiselo vrhnje. Kad je kljukuša skoro gotova, prelijte je ovom mješavinom i vratite u rernu na jedno 5 do 10 minuta da se preljev na površini malo učvrsti. A sad ću vam pokazati i vegetarijansku varijantu. Priprema je ista kao i kod kljukuše batakuše, osim što se malo drugačije servira. Na početku videa sam spomenula da je jedna varijanta da krompir i bijeli luk prvo popržite, a zatim prelijete tijestom. Međutim, mnoge žene na Balkanu krompir odmah umiješaju u tijesto. Na vama je da odlučite koja vam se varijanta više dopada. Sljedeći koraci ostaju isti, znači tepsija sa uljem se dobro zagrije, ulije se tijesto i peče se jedno 30 minuta. U ovoj varijanti se bijeli luk koristi tek za preljev. Pred kraj pečenja u jednoj tavi popržite komadiće bijelog luka na maslacu.
Pečena kljukuša ovako izgleda, kao što vidite nije se zalijepila za dno. Kljukuša se ovako vrela pomoću dvije kašike iz komada na komad veličine jednog zalogaja. Zatim je prelijte mješavinom maslaca i bijelog luka. Kod nas se kljukuša tradicionalno servira u tepsiji u kojoj se i pekla ili u jednoj velikoj zjeli iz koje svi skupa jedu. Kako biste usavršili ovo aromatično jelo, pripremite sljedeći preljev. Pomiješajte 3 vrhom pune kašike kiselog vrhnja sa 3 vrhom pune kašike jogurta. Ovo što vidite je domaći kravlji sir koji ćete, ukoliko živite negdje u inostranstvu, teško pronaći u trgovinama. Kao zamjenu možete koristiti bobičasti sir, to je cottage cheese. Kljukuša je sa razlogom odhranila mnoge generacije jer je jednostavna u pripremi, a jako hranjiva i ukusna. Želim napomenuti da sam u ovom videu htjela da vam pokažem 2 načina kako mi pripremamo kljukušu kod kuće. Pošto se radi o starom i veoma popularnom receptu, skoro svaka domaćica ima neki svoj način pripreme i serviranja. Bilo bi mi drago ako biste u komentarima sa mnom i ostalim gledalcima podijelili vašu verziju kljukuše.